Ljudi, veliki pozdrav. Da li je ovo slučajnost ili ne? Što sam još sve pripremio za vas? Da li će u ovom trenutku Bitcoin se trgnuti i krenuti jako gore? Da li će se povijest ponoviti? Puno toga ćemo proći u ovom videu i pozivam vas, ostanite do kraja. Mi smo u rubrici Kripto uz kavu, kava uz kripto, a vi ste na kanalu Kripto teme. Ako pratite kriptovalute i kripto teme i kripto novosti, a još niste pretplatnik ovog kanala, slobodno se pretplatite. Bližimo se brojci od 34.000 followera. Nevjerojatno putovanje. Hvala vam svima koji ste zajedno sa mnom na ovom putovanju. I da obilježimo to putovanje, ja sam odlučio u suradnji sa mjenjačnicom Kriptomat, naravno napravili smo veliku nagradnu igru. Naš cilj je dati nekome 10.000 eura do kraja ove godine, vjerujemo da će se skupiti evo u samo par dana. Dosta vas je već sudjelovalo, dosta vas se priključilo, slobodno možete u opisu ovog videa imate link za sudjelovanje. Tako da nekoga ćemo nagraditi i veselim se tom trenutku, a mi se sada vraćamo, znači 2018. godine, kada je Bitcoin napravio svoj all time high rezultat, onda je pao ovdje na svega par tisuća dolara jedno veliko srozavanje. Mediji su pisali o kraju Bitcoina, da je priča završena, da je to to. Međutim, on je nakon toga opet krenuo jedan veliki reli i sada imamo identičnu situaciju doslovno u 365 dana i zanima me da li je to taj trenutak, da li je ovo moment kad će opet Bitcoin krenuti gore. To ovaj trenutak kad mislim znači može ići još 2000 dolara gore, 2000 dolara dolje, kad će biti taj trenutak vidjet ćemo u svakom slučaju spremio sam sada jedan jako zanimljiv detalj kada svi govore da je ova cijela situacija oko FTX-a uzdrmala sve da je to katastrofa i tako dalje. Želim vam pokazati kako svih ovih godina kad pratimo Bitcoin rainbow chart kako je svake godine kad je Bitcoin bio u sličnoj situaciji kao danas, evo sad ću vam pokazati svake godine kad je Bitcoin bio u sličnoj situaciji dogodila se neka tragedija za kriptovalute, tragedija za kriptosvijet. Tako ovdje imamo MT Gox hack ovdje imamo Bitfinex, ovdje imamo COVID-19 se pojavio, ovdje imamo sada FTX, do duše ovdje smo imali i Celsius, ovdje smo imali i Lunu, znači imali smo tako tešku godinu kad vi pogledate koliko se toga svega izdogađalo i sad smo opet došli ovdje do donje točke po Bitcoin Rainbow chartu, čak smo malo tu i probili, ovdje to nije istaknuto, međutim jesmo i čak malo nešto iznad i sad me zanima da li je to taj trenutak, da li se sve loše što se imalo dogoditi izdogađalo danas, čeka još možda par nekih loših vijesti, kolaps još neke mjenjačnice, ko zna što može biti i da li je onda to to i da li ulazimo onda u ovu završnu godinu nešto pred Bitcoin halving i nakon halvinga svake godine uvijek se događalo isto jedna lijepa eksplozija. A ono što pratimo su i i transakcije na menjačnici kripto.com. Prije sam o tome već snimio video na TikToku. Ako imate TikTok, zapratite kripto teme svakako i tamo. Ono što je zamijećeno, primijećeno u samo nekoliko sati vremena. Preko 90 tisuća ljudi izvuklo je svoje kriptovalute sa mjenjačnice crypto.com. I dalje bilježimo egzodus, ljudi se miču, mnogi od vas mi šalju e-mailove što da preporučim, što da savjetujem. Gledajte ljudi, ja nisam financijski savjetnik, ja nisam kripto savjetnik, ništa na ovom kanalu nije kripto savjet. Ono što vam ja mogu reći gdje ja osobno držim kriptovalute, to je znači četiri su četiri su ovaj moje neke baze moja utočišta Prvi je naravno mjenjačnica Kriptomat, s njima naravno i surađujem, s njima sam svakodnevno u komunikaciji i ako sam išta siguran, to je da su oni stabilni iz razloga jer ne vidim razlog zašto bi me ljudi s kojima toliko dugo surađujem lagali, ne vidim razloga zašto bi naša suradnja bila tako dobra kad ne bi bili iskreni, zaista fair, korektno, pošteno. Već sam rekao da su povukli savršen potez, da su stopirali earn opciju, povukli sva sredstva sa svih platformi sa svima ko, s kojima god su surađivali, povukli su sredstva nazad, prekinuli sve suradnje da bude njihova mjenjašnica stabilna, da u svakom trenutku ima novac na mjenjašnici kogod poželi povući sredstva, što god jednostavno da imaju likvidnost, stabilnost, čvrstinu, ova naj, najteža, najgora vremena već dugo. Tako da, moj respekt za njih, oni su broj jedan, znači dio držim tamo, dio držim na Binanceu, najveća mjenjašnica na svijetu, naravno, nešto sitno imam, na znači na Trust Walletu. Trust Wallet možete koristiti bez ikakvih problema, slobodno preporuka svakome da proba. I četvrta opcija je Ledger, naravno. Kad imate Ledger, imate sve i ne može vam niko ništa. E sad ovako, ako, ako, želite i vi sebi kupiti Ledger, e onda ću vam staviti link u opisu ovog videa, pa eto možete pogledati koja opcija vas zanima. Doće vam doma na vašu adresu, stavite vaše kriptovalute na vaš Ledger i ne može niko živ do njih. Tako da, to su te četiri opcije. Ono što sam htio reći dalje, kad je kriptomat u pitanju, samo ću vam reći još da je pokranuta na aplikaciji velika opcija, to su radili dugo na tome, sada imate buy opciju, sell opciju. Doslovno, ako kupite neku kriptovalutu i želite je prodati kad cijena skoči, vi podesite sell order, odete mirno na spavanje, sutra se probudite ako cijena slučajno skočila, aplikacija sama prodala. Ako vi želite kupiti, podesite neku cijenu. Kad cijena padne točno do te razine, vi možda radite nešto na poslu, ste sa djecom, ste spavate, nebitno, aplikacija kupi sama. Tako, respekt za njih. I još jedna informacija vezano za kriptomat. Pojavila se neka stranica na Instagramu, kriptomat HR. To nema veze, nikakve veze nema sa ovim kriptomatom. Znači, u Hrvatskoj je neko otvorio kompaniju kriptomat, neki bankomati za kriptovalute. Jednostavno, čisto kad zakačite reklamu ili nešto, nema veze sa ovim i nemam pojma uopće o čemu se radi, tako da idemo mi dalje, Ronaldo i Binance, velike vijesti danas dolaze iz Binance-a. Uh, napokon su završili sa projektom lansiranja NFT kolekcije od Cristiana Ronalda. Onda idemo dalje, by the way, opet se moramo vratiti na kripto.com, to sam zaboravio reći ovdje. Uh, uh, Altcoin daily, 1.2 miliona gledatelja čovjek ima, znači jedan od najvećih kanala kad su kriptovalute u pitanju, on je isto pozvao sve svoje gledatelje da povuku sredstva sa kripto.com mjenjačnice ne samo on nego i mnogi, mnogi veliki. Imamo novosti iz Vize, Vize je stopirala ono partnerstvo sa mjenjašnicom FTX, do kraja ove godine trebali su lansirati Viza uh, karticu. Idemo dalje, odjeknula je vijest da je Vitalik Buterin prodao 3.000 Ethereum-a preko Uniswapa po cijeni od 1250 dolara. Ovo je jako zanimljivo. Zašto je Vitalik Buterin prodao 3000 Ethereum-a? Isto tako, izašla je vijest prije dva dana da je isti taj Vitalik Buterin donirao Dogecoin fondaciji 20 milijuna doge Tako da, jedna njegova lijepa donacija, znamo da je on u petom mjesecu ove godine u ethereum donirao 1 milion dolara Dogecoin fondaciji, znamo i već informaciju da je on u savjetodavnom timu tamo angažira ne samo on, već je zajedno s njim tamo i voditelj obiteljskog ureda od Ilona Maska. To je jako zanimljiva informacija kad znate najbogatiji čovjek na svijetu, jedan od najmoćnijih ljudi na svijetu, njegova desna ruka, čovjek od najvećeg povjerenja, znači voditelj, voditelj kućnog ureda, i njega Elon Musk postavi zajedno sa Buterinom u Dogecoin fundaciju za savjetodavnu ulogu. Odnosno, on je tu vjerojatno samo glasnik, prenosi maskove poruke. Elon Musk tu očito ima veliki utjecaj. Što imamo dalje? Koliko miliona Bitcoin je povučeno sa menjašnica prošli tjedan? 3,7 miliona bitcoina. Jučer sam već pričao ovdje na kanalu dok mediji serviraju sliku kako sve ide dolje, drame i tako dalje. Pokazao sam vam onaj čart po kojem se vidi da veliki igrači nikad nisu kupovali toliko jako i toliko agresivno koliko se kupuje ovih dana. Ono što mi je jako zanimljivo, otvorila se još jedna velika rasprava i potencijalno jedna velika afera, uh, to, to je sad, načeto sa FTX-om, međutim, tu se može dogoditi da su mnoge druge minjašnice upetljane. Znači, FTX je na svom stanju trebao imati određenu količinu Bitcoina jer su ljudi imali po njihovim brojkama određenu količinu bitcoina na stanju kad su se logirali, kad su kupovali i tako dalje. Međutim, kad je pokrenut proces bankrota, stanje bitcoina na menjačnici FTX je nula, što znači da su oni lažirali cijelo stanje bitcoina. I mi sad ovdje pričamo o trenutku, jednom povijesnom trenutku gdje su se mnogi prepali. Da li su mnoge druge menjačnice napravile isto? Da li vi na nekoj mjenjačnici imate nalog, imate account i tamo imate 500 dolara u Bitcoinu, 1000 dolara u Bitcoinu i tako dalje. Da li ta mjenjačnica uopće posjeduje taj Bitcoin koji je vama izlistan tamo na izlistan tamo na onom vašem novčaniku gdje vam piše koliko toga imate? i zbog ovakvih situacija je potrebna ta neka regulacija da se neke stvari reguliraju, da ne mogu mjenjašnice fiktivno pisati brojke, lažirati stanja i tako dalje. Mnogi veliki investitori su naučili lekciju ove godine kroz Celsius, kroz Lunu, sada kroz FTX mjenjačnicu. Mnogi se neće usuditi više staviti jedan jedini dolar u ovakve stvari dok se ovo nešto ne regulira. Tako da svakako idemo mi na sljedeću temu, a sljedeća tema će biti ova. Želim vam pokazati Bitcoin 2020. do 2022. kako je išao, mnogi mediji sada pišu da je Bitcoin mrtav, da je Bitcoin gotov, da od toga nema ništa i onda se moramo vratiti i pogledati jedan Amazon od 1999. do 2001. godine, znači isto jedno takvo razdoblje gdje je bio 2001. kad su ga proglasili mrtvim, a gdje Amazon ide sada. Tako da uvijek sagledajte sliku iz više kuteva, pozivam vas od srca, pridružite se nagradnoj igri, link je u opisu ovog videa, pogledajte ostala videa tu na kanalu, pazite na svoje kriptovalute danas i vidimo se već uskoro.